Fakultet prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti jedan je od glavnih stupova sveučilišta u Mostaru. Učitelj je učitelja, odgajatelj je odgajatelja, graditelj je boljih i obrazovanijih ljudi, a time i boljega društva za nas i našu djecu. Parafrazirajući Platonovu misao, sve dok imamo učitelja i onih koji su pripravni odabrati poziv učitelja, ne trebamo strepiti za našu budućnost. Uloga Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti je nezamjenjiva, odnosno matematički kazano beskonačna i bezvremenska. Završila sam razrednu nastavu, odnosno prvostupnica razredne nastave, kao i sve ove kolegice i kolega ovdje. Ima nas još da se razumijemo. Što je bilo najteže? Pa fakultet kao i svaki drugi, jel, dug je to period, 4 godine, bilo je uspona i padova naravno. Iako više toga lijepoga nego onoga ružnog, što je bilo najteže, prebroditi svaki pad na ispitu, naravno. Fakultet broji 14 studija koji se mogu studirati jednopredmetno ili dvopredmetno. Najnovija vijest sa fakulteta bila bi otvaranje preddiplomskih sveučilišnih studija, jednopredmetna fizika, biologija i kemija, dvopredmetna tehnika i informatika, te sveučilišni stručni diplomski studij sigurnosti. Organiziran je program stručne pedagoško-psihološko-didaktičko-metodičke izobrazbe nastavnika. Uz već postojeća 2 doktorska studija, geografskih osnova u planiranju okoliša i pedagogije, tu je i novi poslijediplomski doktorski studij ekologije, zaštite prirode i okoliša sa više različitih modula. Uz dislocirani odjel fakulteta u Orašju, novost je i otvaranje dislociranoga studija glazbene umjetnosti u Kreševu. Vrata studentske referade su prvi kontakt studenta sa fakultetom. Studentska referada radi ujutro od 8 sati, poslijepodne do 18 sati i tu studenti vade svoje potvrde koje su mi potrebne, potvrde za zdravstveno osiguranje, na primjer potvrda prijepis, ocjena za stipendiju, potvrda za rad preko student servisa. Studenti znači mogu u svakom trenutku tijekom dana do 18 sati doći u referadu i izvati potvrdu koja je potrebna za vrijeme njihove pauze koje oni imaju između predavanja ili nešto slično. Budući da imamo veliki broj studenata, samim time imamo i mnoštvo upita i zahtjeva od strane studenata, stoga imamo 2 studentske referade u Mostaru, jednu u Rodoču i jednu u Orašju, kako bi što bolje mogli odgovoriti na sva njihova pitanja i što kvalitetnije riješiti sve njihove probleme. Za studijske grupe Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti koje su u kampusu 2 u Rodoču, studentima je na raspolaganju i studentska referada. Ovo je i najkompleksnija referada budući da ima najveći broj studentskih grupa, ali je u njoj i najlakše raditi jer se nalazi u prirodnom ambijentu kampusa 2 u Rodoču. Uz ovu referadu imamo i referadu dislociranog studija glazbene umjetnosti u Kreševu. Svi studenti su dobro došli, tu smo jedni zbog drugih. Izlazeći u susret potrebama studenata za različitim obrazovnim profilima, fakultet fleksibilnim organizacijskim pristupom obrazovanja nudi višestruke kombinacije studija s drugim fakultetima i studijskim grupama. Ove 3 godine su bile zaista jedno divno iskustvo u različitom pogledu, u pogledu znanja, poznanstava, prijateljstava, ne samo sa studentima i sa profesorima. Mislim, sve riječi hvale za sve razine fakulteta. Htjela bih poručiti svima, pogotovo iz Hrvatske, a i, znači, i okolnih država, da slobodno dođu, da fakultet koliko nije težak, toliko je stvari težak, ali s upornošću i radom stvarno se može doći do cilja. Cjelokupan sustav obrazovanja temelji se na programu bolonjskog procesa 3+2+3, a odvija se u najsuvremenije opremljenim učionicama i vježbaonicama u kampusu u Mostaru i u prekrasnom prirodnom okruženju kampusa 2 u Rodoču. Završetkom dodiplomskog studija stječe se naziv prvostupnik, odnosno prvostupnica, a završetkom diplomskog studija stječe se naziv magistar, odnosno magistra struke. Nakon toga može se upisati doktorski studij koji traje još 3 godine. Na Fakultetu prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti Sveučilišta u Mostaru stječu se znanja sveučilišnih studija u širem spektru različitih usmjerenja. Najviše mi se sviđa to što imamo praksu u školi. To se kvaliteta nastave poboljšava svaki dan, što je očigledno, kao i praktični dio nastave, i studenti imaju svaki dan bolje i bolje uvjete za izvođenje praktične nastave. Najljepše na fakultetu mi je bila svaka upisana nova godina, najgore mi je bilo svaka plaćena rata i to je to. Šta poručuješ budućim studentima? Budućim studentima poručujem da budu uporni i da se svakako upišu na ovaj fakultet jer je super.
Fakultet prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti u organizacijskom smislu nastao je 2005. 2006. akademske godine. Proizašao je iz Pedagoškog fakulteta Sveučilišta u Mostaru. Bio je velik dotok studenata na mnoge studije i to zapravo pokazivalo se kako Pedagoški fakultet ima i humanističke i društvene i prirodoslovne i tehničke studije. Htjeli smo postaviti najbolji način, racionalizirati, ustrojbeno artikulirati i na taj način zapravo osigurati perspektivu u novim oblicima i normalno sa onim sadržajima uz ove postojeće koji trebaju slijediti. Dakle, taj Pedagoški fakultet je preustrojen na Prirodoslovno-matematički fakultet i odgojne znanosti s jedne strane i s druge strane Filozofski fakultet. Na ovom prvom prirodoslovno-matematičkom i odgojnim znanostima ostale su sve te prirodoslovne znanosti i odgojne znanosti, što su i sada, ima tu i tehničke znanosti, a na filozofskom ostale su humanističke i neke društvene znanosti. U svakom slučaju pokazalo se ispravnim to rješenje nove artikulacije toga preustroja i ta oba nova fakulteta pokazuju jedan stalni trend rasta u svakom smislu. Prvi dekan tada novonastalog fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti Sveučilišta u Mostaru bio je profesor dr. Zoran Primorac. Moje kolege i ja odlučili smo da se naš fakultet oseli na tri stožerna principa svake visokoškolske ustanove. A to je dignitet studenta, dignitet profesora i suradnika, dignitet fakulteta. Dakako, svi ovi principi su jedinstveni, ali međusobno povezani, čini preduvjet razvoja naše visokoškolske ustanove. Napredan svijet je uvijek ušao u eru edukacijske revolucije, a on podrazumijeva da se vrijednost jedne društvene zajednice i pojedinca mjeri po stupnju znanja, vještina, informativnosti, edukacije u općem smislu. U iskorak dalje i nova vremena izazove Fakultet prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti od 2013. godine vodi novi, to jest sadašnji dekan, profesor dr. Mario Vasilj. Želim vidjeti ovaj naš fakultet kao organizam unutar kojeg svaki odsjek ima svoju zasebnost, koji je jedinstven i neponovljiv. Naša važnost u društvenoj sredini proističe iz činjenice da smo upućeni na obrazovanje onih koji će težiti spoznaje znanstvenih istina i onih koji će poučavati o njezinoj važnosti. Iznimno je važno da u našem društvu promičemo istinske vrijednosti, među kojima smo držim da je to neupitno i znanje i znanstvena istina. Ugled se teško stječe, a lako gubi. Stoga svi mi, svaki osjek posebno i fakultet kao cjelina, mora svaki dan iznova činiti sve na promociji istinskih vrijednosti. Gotovo cjelokupno obrazovanje kadrova za predškolsko, osnovnoškolsko i srednjoškolsko obrazovanje u djelatnosti je Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti. U realizaciji nastavnog procesa sudjeluje 78 nastavnika asistent koji su u stalnom radnom odnosu, te 198 vanjskih suradnika koji nam dolaze iz susjednih zemalja kao što su Hrvatska, Slovenija pa čak i daleka Rusija. Konstantno radimo na podizanju kvalitete nastave te usavršavanju i obrazovanju vlastitog nastavnog kadra. Tako mogu navesti da je u posljednjih godinu dana doktoriralo 10 asistenata te u tijeku njihov izbor u zvanje docenta. Stalno radimo također na usklađivanju planova i programa studija sa referentnim fakultetima iz Hrvatske i Europske unije, a rezultat toga je vrlo jednostavno nostrificiranje naših diploma izvan BiH te stjecanje svih prava koja naše studente mogu ostvariti u Europskoj uniji. Poštujući principe i načela bolonjskog procesa obrazovanja, fakultet je širom otvorio svoja vrata međunarodnoj razmjeni studenata i znanstveno-nastavnog osoblja. Ahoj, jak se maš? I'm Miloš and I study here in Mostar Geography. Za nova znanja i kompetencije studenata opremljeni su studentski laboratoriji koji se nalaze u kampusu 2 u Rodoču. U stručnu pomoć nastavnika u ovim laboratorijima obrazuju se studenti biologije, kemije i znanosti o okolišu. Svatko od nas ima svoj poziv, nešto čime se želi baviti, u čemu se želi usavršiti. Za mene je to studij kemije i biologije, jedan jako kvalitetan studij gdje je standardna nastava potkrepljena laboratorijskim vježbama i terenskim nastavama
koje su jako kvalitetne. Studenti su raspoređeni u manje grupe za što bolju nastavu, kvalitetniju, bolje razumijevanje. Projektom realiziranim uz pomoć Vlade Republike Hrvatske opremljen je i najnoviji znanstveno-istraživački laboratorij. U cilju organizacije što kvalitetnijeg izvođenja nastave i općih uvjeta studiranja na fakultetu se redovito nadograđuju računalna i multimedijalna oprema, obnavljaju se i nastavne učionice i ukupno fakultetsko okruženje oba kampusa. Značajno je napomenuti da sudjelujemo u međunarodnim projektima, a prije svega bih ovdje istaknula projekt regionalnog razvoja, odnosno poduzetništva i regionalnog razvoja i Tempus projekte koji nam omogućavaju suradnju sa inozemnim sveučilištima, odnosno odlazak naših kolega, prije svega mladih kolega na inozemna sveučilišta, a isto tako kako preferiramo ili kako nastojimo animirati naše kolege da odlaze na inozemna sveučilišta, isto tako mi nastojimo biti i domaćini kolegama s kojima surađujemo. U sklopu te aktivnosti ove godine smo bili domaćini kolegama iz Hrvatske, Slovenije i Češke. Međutim, ne razvija se samo fakultet, niti je dobro biti sebičan i gledati samo razvitak jedne institucije. Posebnost fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti upravo je u tome što nesebično radi na promicanju razvitka i boljitka društva i sredine u kojoj radi i postoji. U tom smislu fakultet je organizirao niz aktivnosti u cilju jačanja kvalitete kulturnog i znanstvenog života zajednice. Krenimo redom. Likovna kolonija Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti Krešimir Ledić. Na koloniji koja se održala u kampusu 2 u Rodoču sudjelovalo je više od 30 umjetnika iz BiH i okruženja. Ovaj događaj svoju posebnost i kvalitetu najbolje potvrđuje uvrštavanjem u službeni program Mostarskoga proljeća 2014. u organizaciji Matice Hrvatske. Bio je veliki broj ljudi u koloniji, vrijedno se radilo, bilo je i veselo i radno, tako da sve skupa odlično. Potom organiziran je niz popularno znanstvenih manifestacija, Dani kemije, Dan informatike, matematike i tehnike, Dani glazbene umjetnosti i Dan biologije. Fakultet je tijekom ovih manifestacija posjetilo više od 400 učenika osnovnih i srednjih škola iz svih krajeva Bosne i Hercegovine. Dogodio se i Dan biologije, kroz koji se učenicima i nadamo se našim budućim studentima nastojala približiti biologija kao znanost i pokazati da ona nije rezervirana samo za laboratorije, već se nalazi svuda oko nas. Zatim je se na Fakultetu prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti kao kruna svega i veliki doprinos kulturnom životu Hercegovine. Jesen na Fakultetu prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti obuhvatila je i udružila brojne sadržaje i još brojniju publiku. Započela je okruglim stolom o liku i dijelu Fradida Kabuntića, potom 2 koncerta studija glazbene umjetnosti Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti, gdje je na poseban način obilježeno i prijateljstvo između najvećeg raditelja violina u Japanu, gospodina Nakazave, i grada Mostara, točnije Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti, činom donacije potpuno nove violine. Violina od tog trenutka ponosno nosi ime Katarina, a rođena je iz Javorova drveta iz Bosne i Hercegovine, te oblikovana rukama japanskog majstora Nakazave. Najljepšim tonovima ukrašavat će prostorije studija glazbene umjetnosti. Jesen na Fakultetu prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti ugostila je brojne predavače sa zanimljivim i živopisnim predavanjima o akustici glazbenih tonova, kao i vezi matematike i glazbe, te predavanje Znanstveni izazovi bolje, zelene civilizacije, uvijek šarolikog, stručnog i zanimljivog profesora doktora Davora Pavune. U povodu jeseni na Fakultetu prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti održana je i znanstvena konferencija Zaštita voda u kršu, kao i Dan ekologije i zaštite okoliša. Održana je i promocija zbornika radova nedavno održane 2. Međunarodne znanstvene konferencije Pedagogija, obrazovanje i nastava. Jesen na Fakultetu prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti zatvorena je najsvečanijim događajem, izložbom radova likovne kolonije Krešimir Ledić. Značajnije događaje s ovog fakulteta možete pratiti putem fakultetske internet televizije na webu fakulteta. Bio je to filmski pregled i osobna iskaznica Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti. Neki dan su me pitali kojom bi kratko rečenicom mogao opisati svoj rad na mjestu dekana.
Iako nije moje da ocjenjujem sam sebe, usudio bi se to izraziti sljedećim riječima. Samo naprijed, lagano i pomalo. Za kraj, ako je ovo bilo lagano i pomalo, ne bi se usudili pomisliti kako bi izgledalo užurbano i, da tako kažemo, puno više. Ines Vinkovci, prvostupnica razredne nastave, dođoh, vidjeh i diplomirah.